minimalističkog dizajna i ravnih linija, Kamin Elegance Air je savršeno rješenje za sve ljubitelje minimalizma. Njegova elegancija, u kombinaciji sa vrhunskom tehnologijom, odiše bezvremenskom estetikom i savršeno se uklapa u svaki dom. Jedinstvena aluminijska rešetka i staklena vrata, kroz koja možete u svakom trenutku uživati u doživljaju plamena, stvaraju ugodan ambijent i atmosferu u svakom domu. Kamin posjeduje mogućnost daljinskog upravljanja pomoću Thermoflux aplikacije. Opremljen je ekranom osjetljivim na dodir, velikom lužarom i jednostavan je za održavanje. Spremnik za pelet pozicioniran je u gornjem dijelu kamina i nalazi se na idealnom mjestu za brzo i jednostavno punjenje. Elegance Air je moguće nabaviti u crnoj ili bijeloj boji, koje će svakom domu stvoriti ugodan ambijent i atmosferu.